Gaće jedne nađi. Tako. I hlače ti trebaju dugačke. Te, možete. Ajde. Odi lijepo u kupaonu i preskini se. Ajde. I piškiti odi. Ajde. Probaj piškiti da ti ne bude sila vani. Ajde. Dobro, ajde. Obuci se. Ajde. Ja bi bila najsretnija da mu ne treba ništa. A opet i kao roditelj možda ga malo više i nadzirem. I bojim se neke stvari prepustiti, ali to je sve na temelju iskustva koje smo proživjeli, jer on vrlo često ulazi u opasne radnje. I zato ta samostalnost potpuna, koliko god se čini on može sve raditi, on nije svjestan opasnosti i zapravo je zbog toga nužna ta 24-satna praktički nadgledanje svega što on radi i kako se ponaša. Drago mi je da smo danas predsjednik Udruge za autizam Zagreb, gospodin Igor Ružić i ja imali tu čast svečano otvoriti radove. Početak radova smo obilježili i postavljanjem ovih ploča da se vidi koliko je ovo bitan, važan europski moderan projekat na korist osobama s područja i spektra autizma i na korist čitavoj zajednici u općini Dubrava. Ono što je bitno reći da će ovdje na ovom gradilištu koje imamo priliku vidjeti iza mene kroz sljedeći period jedna stara područna škola u dosta derutnom i rušenom stanju. Izniknut će nova moderna zgrada prema svim europskim standardima gdje će svoj dom i boravak naći 10 osoba iz spektra autizma. Dakle, otvaranje treće životne zajednice Udruge za autizam Zagreb, treće životne zajednice za odrasle osobe s poremećajem iz spektra autizma je nastavak našeg zapravo dugogodišnjeg, pa ja ne bih čak rekao ni projekta ili programa. To je zapravo vizija i misija Udruge za autizam Zagreb. Ona je osnovana upravo zato da odrasle osobe s poremećajem iz spektra autizma ne budu institucionalizirane na onaj način. Znamo što u našim kontekstima znači institucije raznih vrsta. Naglasio bih da je ovo jedna lijepa sinergija lokalnih vlasti, ali evo i ovom prilikom moramo reći da radove izvodi tvrtka sa područja općine Dubrava, što je jako bitno i za naše gospodarstvo i za razvoj, i vjerujem da i kroz zapošljavanje, kroz sami projekat će posao naći više ljudi sa područja naše općine. Zaposlit će se lokalni ljudi, kao što u našoj prvoj zajednici u Mostarima rade lokalci, tako i ovdje planiramo istu tu stvar napraviti, da 8 ljudi iz lokalne zajednice uz edukaciju koju će im pružiti Udruga za autizam Zagreb radi ovdje, ostane ovdje raditi. Nemojmo zaboraviti još jednu stvar, a to je da u ovom području nema zapravo nikakvih socijalnih usluga za ne samo osobe s poremećajem iz spektra autizma, nego i sa drugim intelektualnim teškoćama. A ova zajednica je projektirana tako da ima veliki dnevni boravak u kojem će se događati dnevni program, stručni dnevni program. Marija, je li sve u redu? Ok, ajde onda izađi van, može? Andrej, dođe da ti pokažemo što ćemo danas raditi. Znači, sada ćemo ići pospremiti posuđe, pa ćemo staviti rublje sušiti. Oprat ćemo prozore, da će nam već doći i prijatelji. Ćemo raditi za stolom. Moramo baciti smeće poslije. Dobro? I tu nas čeka. Što je to? Glazba? Da. Može. Ajde. Ajmo. U Udruzi za autizam Zagreb kroz dnevne aktivnosti potičemo razvoj svakodnevnih vještina, znači kroz neke kućanske poslove kao što su pranje poda, prozora, peglanje, stavljanje veša na sušilo, kuhanje i sl. To je svojevrsna priprema za život u zajednici. Jutro, Patrik. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Šefe, ko te čeka? Pospanac je još. Ali mi je rekao je tetak. Bog, mama ide. Bog, daj pusu.
Vidimo se, budi dobar. Bog! Bog, šefe. Vidimo se. Jesi se naspavao, Patrik? Korisnici kroz dnevni program uvježbavaju, usvajaju te vještine i potiču se kako bi u budućnosti mogli prijeći u nekakvi oblik življenja. Bilo to da je organizirano stanovanje ili da kod kuće s roditeljima više koriste te vještine. Njima je većini u našem programu je potrebna visoki stupanj podrške, svakodnevna prilagodba, od fizičke podrške pa do verbalne pokazivanja i sl. Tako da zahtijevaju 24 sata da bude netko uz njih i da mu im pruža podršku. I to je ono što u našim zajednicama rade asistenti koji na temelju moje procjene, znači edukacijskog rehabilitatora i izrade individualiziranih programa, rade sa korisnicima na planovima koji su predviđeni za njih. Super! Crveni auto, tako je. Evo, ja sam... Pazi da ne propičiš ovoga, tu ti je autobusna i ja te se spuštam sad od ovoga. Sad je autobusna, jel sad skrećem? Za Obrež? Da, Za Obrež. da. Evo ga, skrećem. I tu me čekaj, tu nemoj sad ići dalje, tu me čekaj da se možeš naviknuti vratiti. Aha, okej, može. Dobar dan. Dobar dan. Gospodin Okraša moli da dođemo kod njega prvo u općinu. Ok. Ja imam osobno obiteljsko iskustvo s autizmom. Naime, moj brat Janko je osoba s autizmom. Znam koliko je bilo važno mojim roditeljima, a onda je sad važno i meni da imamo podršku za Janka kroz životnu zajednicu, to jest kroz neku vrstu kontinuirane skrbi. Zapravo, generacija naših roditelja koju je vodila gospođa Slavica Dujmović osnovala je udrugu, a zatim kroz udrugu i 2 životne zajednice, jednu u selu Mostari, gdje je sad moj brat, i drugu u zagrebačkom naselju Novi Jelkovec. Pisali smo evropski projekt Naš plavi svijet i dobili financiranje iz Europskog fonda za regionalni razvoj i evo me sad u čestim sastancima i obilascima gradilišta. Rumpelštilski, šta je ovo? Igor je kao predsjednik udruge, pozdravljam te, Rita tebe kao voditeljicu cijelog projekta. Kako teku pripreme na osnivanje naše 3. životne zajednice? Pa trenutno evo se susrećemo sa prvim izazovom. U petak smo dobili službenu obavijest SAFO agencije da u utorak 9.10. dolaze u nadzor samog objekta građevine. Drugi tjedan utorak. Imamo kontroling koji kontrolira cijelu priču, ali do ono najsitnijeg detalja i toga smo se u stvari u početku jako bojali. Danas nas to veseli, znači SAFO agencija je agencija koja radi nadzor na provedbom cijelog projekta, ukazuje i velika nam je podrška. Mi to danas doživljavamo u stvari kao podršku u procesu ovoga provedbe i jako dobra komunikacija, dobra suradnja i evo godinu i nešto više od godinu i pol smo na provedbi. Ajmo, papi, idemo sad nešto popapati, pa ćemo onda se dogovoriti šta ćemo raditi. S autom? Nećemo s autom, ali moramo slagat nešto, veš. Jel tako? Ajmo, odi se papaj, odi se. Svako nek si uzme svoje kaj će jest, da nemamo zastoja. Papi, šta ćeš ti? Šta će mama složiti tebi? Imam 4 sina, svi su školarci. Sama vodim kućanstvo i tu je vrlo mnogo obaveza, stvari koje svakodnevno usklađujemo. Svaki od njih ima svoje obaveze, svoje aktivnosti, a Patrik traži puno vremena i nadzora, što ja kao osoba koja već dolazi u nekakve godine gdje se i zdravlje narušava jako, više to ne mogu pratiti. Kaj vi dečki danas imate? Moramo prihvatiti što nam to vrijeme nosi, da mu mi više ne možemo pružiti dovoljno brige i pažnje. Ona mu je zapravo svakodnevno potrebna, jel?
I dalje ćemo biti svi zajedno vikendima, jer on će vikendima dolaziti kući. I tako se zapravo mi i tješimo da nećemo mi njega izgubiti zauvijek. Nije to rastanak da se mi više nećemo niti vidjeti ni družiti, nego jednostavno nekakav tjedni program, a vikend sa nama. 9:30. Čovječe. A ti ćeš ručak? Autizam, mi volimo reći da je autizam stanje, a ne bolest. Medicinskim rječnikom rečeno, to vam je pervazivni neurorazvojni poremećaj koji se dijagnosticira već negdje između 1. i 2. godine života. Karakteriziraju ga, roditelji vrlo često znaju vidjeti već da razvoj djeteta nije onakav kakav bi trebao biti, da nemaju pravi kontakt sa djetetom. Imamo isti cilj i cilj nam je da završimo i da ne bude, niko se ne osjeća u ovom trenutku ugodno. Strahovito je poražavajuće da danas 3 mjeseca do završetka kuće mi imamo jako ozbiljnu situaciju. Jel? Tako da s te strane ipak radimo sve i vjerujemo, kao što smo vjerovali do sada, da ćemo to uspjeti. Pa evo, tu ćemo malo i vas kao izvođača radova zamoliti da nas Podržimo. kao što ste i do sada. Kako je došlo do ove cijele situacije na koju nismo mogli planirati, koju nismo mogli predvidjeti. Naravno da smo kroz projektnu aktivnost trudili se pratiti tržište i kontrolirati cijene koliko smo mogli, predviđati povećanje, ali evo, ovo ipak što se događa u zadnje 2-3 Ovako mjeseca. povećanje nismo mogli očekivati, to je bilo, to vidite kako je ispalo sad. Tako je, to se nije očekivalo, to nije bilo po nikakvom planu, ni po nikakvoj varijanti, ni po nikakvim rizicima. Ne. Ovo sad znači cijene su skočile za 100 do 200% sve gore. Dobar dan svima, hvala vam što ste došli ovako u subotu. Ja sam Igor Ružić, predsjednik Udruge za autizam Zagreb. Upravo u ovom hotelu smo održali najavnu pressicu projekta Naš plavi svijet koji u partnerstvu rade Udruga za autizam Zagreb kao nositelj i općina Dubrava kao partner. Problemi su naravno prvenstveno financijske prirode, a to je da je povećanje cijena radova i povećanje cijena materijala zapravo toliko da se zapravo sad po projekciji već dovodi u pitanje cijeli projekt. Zapravo tražimo neku, kako da kažemo, dosta konkretnu vrstu podrške za ovaj projekt. Ili imamo najgoru opciju, a to je da udruge za autizam više nema u takvom obliku u kojem danas postoje, a državi ostaje nezavršena kuća s kojom ne zna što. Monika, idemo sa završnim radovima. Super! Napokon je ovoj priči dolazi izgleda kraj, znači sve što se počne završi se. Završni radovi su u tijeku, idemo i napokon okončavamo ovu situaciju sa gradilištem. Završava se? Da. Odlično. Sad radovi idu baš kraju i mi smo ishodili i drugu izmjenu i dopunu građevinske dozvole, tako da smo sad baš u fazi da očekujemo svaki dan da se radovi završe. Super. Do stanke u projektu je došlo iz razloga što su se povećale cijene materijala, povećale su cijene općenito u građevinarstvu i iz tog razloga se sami projekt morao prilagoditi tome. U međuvremenu su još neki ljudi iz Udruge za autizam, voditeljica cijelog projekta, se promijenila, otišla iz osobnih razloga, te smo dobili novu voditeljicu projekta i morali smo se prilagoditi svemu i sada, evo, dosta je dugo trajala ta stanka, no međutim idemo dalje i sretni smo što se projekt nastavlja. Ovaj projekt je bio jedan posebni projekt za mene, gdje je trebalo zadovoljiti potrebe korisnicima s autizmom, što je jedna posebna skupina ljudi.
pazilo se da se ne izazovu senzorni podražaj kroz odabir materijala posebno. Dakle, keramika je birana kao protuklizna, ali također kao površina koja nije refleksivna, koja ne izaziva određene podražaje. Boje ne smiju biti agresivne, nemamo miješane nekakve uzorke, tako da sami materijali su prilagođeni tome, odnosno same teksture materijala, a također i osvjetljenje igra bitnu ulogu u tome, tako da se pazilo da osvjetljenje bude što prirodnije i da nema nekih jakih razlika svjetlo-sjena. Šta još? Znači moramo Pavičića pitat za pločice, jesu li odabrali ponuđača vrata, i onda ako jesu dezen, da ga kombiniramo sa dezenom parketa. I onda smo valjda napokon gotovi sa pločicama i parketima i vratima. Okay. Sad je situacija napokon takva da, hajde, znaš kako to ide. Ili stojiš pa ne znaš šta će biti, ili ajde, brže. Dakle, sve treba što prije završiti zbog toga što, evo, napokon je to, smo uspjeli ispregovarati, izašli su nam u susret, ne može se reći da nisu. Tako da, u tom smislu, sad sam siguran da će kuća biti.